Fakultet prometnih znanosti uz potporu Hrvatske gospodarske komore organizirao je u Zagrebu okrugli stol stanje i mogućnosti poboljšavanja poslovanja hrvatskih prijevoznika u javnom cestovnom putničkom i teretnom prometu. Na događanju je istaknuta vrijednost podizanja razine poslovanja i konkurentnost prijevoznika, ali i gospodarstva općenito. A to je moguće učiniti snažnijom suradnjom države, gospodarstva i akademske zajednice. Smatramo da zajedno sa komorom i našim gospodarskim partnerima možemo biti kvalitetan partner prije svega našem resornom ministarstvu u rješavanju upravo ovakvih zahtjevnih zadaća, bilo da se radi o regulativi zakonskoj, pravilničkoj, bilo da se radi o implementaciji nekih novih inovativnih tehnologija u naš prometni sustav, bilo da se radi o osposobljavanju kvalitetnih kadrova da mogu iznijeti sve te promjene koje nas čekaju. Ministarstvo i vlada prepoznali su važnost hrvatske transportne industrije u cestovnom prometu i njezin utjecaj na gospodarstvo. Međutim, cestovni prometni sustav ne smije se promatrati izolirano. Drugim riječima, potrebno je promatrati cjelokupni sustav s druge više razine te u koordinaciji sa svim ministarstvima utvrditi koji je njegov utjecaj na druge grane poput turizma ali i gospodarstva. Također, ministarstvo i vlada donose nekakve u prelomnom su razdoblju gdje se moraju donesti neke ključne odluke kako za cestovni sektor koji ja pokrivam, a tako i za željeznički sektor koji pokrivam. U tijeku su velika restrukturiranja i jednog i drugog sustava i brojna su pitanja koja se predstavljaju s obzirom na obveze koje su proizašle iz proteklog razdoblja, a da ne govorim da strašno financijski opterećuju Republiku Hrvatsku. Samo u cestovnom sektoru, to je u naredne 4 godine, otprilike 5,4 milijarde eura. Kolika je važnost prijevoza i pratećih djelatnosti pokazuje podatak da njihov udio u ukupnom BDP-u iznosi oko 4%. Također, podaci otkrivaju da su cestovni, putnički i teretni prijevoz zastupljeni sa 70% u ukupnom prijevozu roba i putnika. Možemo sa zadovoljstvom reći da je prema podacima Ministarstva mora, prometa i infrastrukture broj licenciranih prijevoznika i u putničkom i u teretnom segmentu ponovo nadmašio one podatke iz 2008. godine. A posebno je bitno napomenuti da je u četvrtom tromjesečju 2015. godine nakon 28 uzastopnih tromjesečnih kvartala, znači 7 godina, zabilježen prvi gospodarski rast, također i porast broja ukupno prevezenih i putnika i robe, i taj se trend nastavio u cijeloj 2016. godini. Usklađeno djelovanje svih čimbenika u tom sektoru može pridonijeti podizanju njegove konkurentnosti. Tako je kroz rad dva udruženja i osnivanjem zajedničke koordinacije hrvatskih cestovnih teretnih prijevoznika HGK, HOK-a i Udruge hrvatskih cestovnih prijevoznika utvrđeno 10 osnovnih zajedničkih ciljeva koje valja rješavati u nadolazećem razdoblju. To su smanjenje RTV pristojbe za komercijalno vozilo, povrat dijela trošarina na pogonsko gorivo, ukidanje preventivnih tehničkih pregleda i smanjenje cijena troškova registracije i homologacije, ratificiranje CMR konvencije, veće kvote stranih vozača i lakša i brža i jeftinija prekvalifikacija u KV vozače. Ministarstva su upoznata s ovim kao i nekim drugim prijedlozima. Neki od tih prijedloga i zajedničkih ciljeva već su riješeni ili su pak u fazi rješavanja. Također, važno je naglasiti kako poslovanje prijevoznika nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju pojedine članice otežavaju uvođenjem mjera kojima nastoje snažnije zaštititi vlastite prijevoznike. To su najprije Njemačka, Francuska i Austrija.